Dogovorili smo, kao što smo i rekli ovih proteklih dana, jedan prijedlog zaključka kojim će parlamentarna većina pristupiti predsjedniku Hrvatskoga sabora, zatražiti da se usvoji zaključak kojim će se zadužiti vladu, odnosno Ministarstvo gospodarstva, da u roku od 6 mjeseci, odnosno do kraja takozvanog proljetnog zasjedanja, to je ono zasjedanje koje je nakon Uskrsa do ljeta, predloži Hrvatskom saboru jednu reformu sustava Hrvatske gospodarske komore, sukladno analizi, razgovorima, svem onome što ćemo voditi u predstojećim danima. To je ono što je najbitnije i svi su se naravno suglasili oko toga, tako da će biti ta tema stavljena na dnevni red ovoga tjedna. Mi smo također naše partnere izvijestili o situaciji nakon što je preminuo profesor Tuđman. Čini se da ćemo imati novoga zastupnika od petka koji će preuzeti tu dužnost. Isto tako izvijestili smo posebno potpredsjednik Božinović o ovom incidentu koji se dogodio tijekom vikenda, dakle ovog privatnog posjeta četvero europskih zastupnika, zastupnika socijalističke skupine, dakle koji su došli praktički bez ikakvog formalnog povezivanja sa nekakvom službenom delegacijom Europskog parlamenta, dakle oni ovdje nisu bili u ime Europskog parlamenta, nego kao pripadnici toga kluba u Europskom parlamentu sa očitim ciljem da povezani sa određenim nevladinim udrugama u Bosni i Hercegovini ilegalno pređu u granicu između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, time krše hrvatske propise, krše dobru praksu, krše sve ono što smo im kao domaćini ukazali da se ne može raditi, i na tom tragu ćemo sljedećih dana kontaktirati i predsjednika Europskog parlamenta i upoznati ga sa ovim događajem koji je nedopustiv i zbog kojeg ćemo praktički uložiti prosvjed, jer smatramo da je takvo ponašanje neprihvatljivo. Ono što posljedice žalosti je sramotno ponašanje SDP-a, njihovo priopćenje, dakle očito su bili u dogovoru, budući da je i zastupnica Borzan, čini se, potpredsjednik kluba socijalista u Europskom parlamentu, prema tome oni su bili povezani, dali su priopćenje koju minutu nakon što je ta vijest objavljena. U svakom slučaju, to je protiv nacionalnih interesa Republike Hrvatske. Moram priznati, nije jasno kako je uopće došlo do mogućnosti da se SDP upusti u ovakav potez, ovakav korak. To još nije viđeno u smislu pokušaja internacionalizacije nečega što je protiv nacionalnih interesa Republike Hrvatske.